Prirodni faktori uz ljekovito bilje i akupunkturu dugo su bili najstariji lijekovi koje je čovječanstvo koristilo. Razvojem hemija, potom i farmacije i farmakologije, prirodni ljekoviti činioci potisnuti su u drugi plan. Međutim, prirodni ljekoviti faktori su neškodljivi, a mogu da budu vrlo korisni, pogotovo u prevenciji bolesti. Zdravstveni fondovi u Njemačkoj šalju svoje pacijente u banjsko-klimatska mjesta, priznaju troškove jer su došli do zaključka da je bolje uložiti u čovjeka koji nije bolestan, podići biološku otpornost organizma, nego čekati da se čovjeka razboli, što više košta i fond i firmu u kojoj on radi. Preventiva je najjeftiniji vid liječenja, a banje danas mnogo atraktivnije za boravak nego ranije. Sam boravak u banji može biti po dva osnova. Znači, onda kad čovjek ima već bolova, problema sa zdravljem, da bi se prirodni faktori, mineralna voda, mineralno blato, hidroterapije iskoristile u liječenju tih bolesti ili da ljudi posjećuju banje i onda kada nisu bolesni, kada ne osjećaju neke zdravstvene probleme, upravo da bi preduprijedili da ne dođe do poremećaja zdravlja, jednostavno kao preventivno. Radi prevencije jedan put godišnje nije loše otići, da li će to biti 10, 15 do 20 dana, a kada je već čovjek ima problem, da li je to bilo koji zdravstveni problem, onda dužina boravka zavisi od tog problema. Ako ipak umjesto preventive u banju idete radi liječenja, ljekar koji vas šalje na banjsko liječenje na osnovu vaše dijagnoze bira i vrstu banje, jer nije svaka banja za svaku vrstu bolesti i ne prija svima isti tretman liječenja. Sigurno imaju veliki uticaj na očuvanje zdravlja, pogotovo kad se radi o reumatskim bolestima, bolestima kičme, mišićima, neurološkim oboljenjima. Znači, tu imaju izuzetno dobro djelovanje i uvijek se preporučuje dok je čovjek zdrav da malo posjeti banju, a kada će ga se boli svakako će biti upućen na rehabilitaciju u sklopu koje se primjenjuju ti prirodni balneofaktori, voda, blato, bazeni i tako. Kada govorimo o boravku u banji, tu su dva aspekta. Prvo, tu znači pacijent boravi i leži, stacionarno ne putuje, recimo kao što mora da putuje do CBR ambulantnog tretmana. Druga stvar, tu je pod nadzorom ljekara 24 sata i sigurno uvijek ti nisu moguće sve imati te vodene, da kažem, procedure od podvodnih masaža, bazena, kupki, pridodato blato. I dok se u banje nekada išlo dva puta godišnje na po 20-30 dana, u takozvane spa banje bi trebalo ići 20 puta po dva dana, što je prilagođeno današnjem načinu života. Moderan trend zahtijeva da se prave moderne banje, a širom svijeta danas se upravo i otvaraju spa centri i promovišu wellness programi koji su u službi očuvanja zdravlja. To su programi prilagođeni mogućnostima i potrebama 21. vijeka, ali im je korijen još u banjskim i klimatskim lječilištima 19. vijeka. To je životna škola koja obezbjeđuje čovjeku da nauči kako da živi zdravo i da bude zdrav. Danas u banjama postoje i drugi također vidovi, hajde da kažem, terapijskih procedura, mada tu ima neka i kozmetičkih procedura, koji sigurno poboljšavaju i zdravlje, ljepotu i daju jedan kvalitetni život. Boravak u banjskim i klimatskim mjestima, korištenje prirodnih ljekovitih činilaca uz savremene spa centre i wellness programe vraća nas prirodi i uči kako da što duže čuvamo zdravlje i produžimo mladost.